U svjetlu najnovijeg razdora između premijera i predsjednice oko Marakeškog sporazuma koji se bavi migrantima, stranka Generacija obnove na čelu s Franom Čirkom ispred Hrvatskog zavoda za zapošljavanje održala je prosvjedni skup protiv državnih subvencija za zapošljavanje migranata. I dok neki imigranti ilegalno prelaze granice, pljačkaju kuće i unose nemir u pogranična mjesta, što svjedočimo proteklih dana, Hrvatski zavod za zapošljavanje, odnosno država, tvrde iz stranke Generacija obnove, predstavlja izdašne mjere pomoći imigrantima. Subvencioniranu naknadu mjesečno 2750 kuna, plaćeno mirovinsko osiguranje, plaćene troškove prijevoza, plaćene troškove nastave, polaganja ispita, doprinose i tako dalje. A takve mjere smatraju i otvorenom pozivnicom migrantima da dođu živjeti i raditi u Hrvatsku. Ono što je problematično kod ove mjere je činjenica da se ona dovodi usred jedne velike imigrantske krize koja se na hrvatskoj granici, te se ovime imigrantima šalje poruka da nastave svoj put prema Hrvatskoj, da ih mi ovdje čekamo raširenih ruku, da ćemo ih sve uključiti u hrvatsko tržište rada i u hrvatsko društvo i tako dalje. I pozivaju vladu da poslušnički ne sluša Brisel, ne zapošljava imigrante, odnosno ne troše novac poreznih obveznika, za, kako tvrde, njihovu većinom i neuspješnu integraciju. Već ako i manjka radnika u privatnom sektoru, a manjka da vlada posegne tamo gdje ih je itekako viška, u golemom državnom aparatu. U Hrvatskoj državnoj javnoj upravi radi minimalno 100.000 ljudi više. I ono što mi zapravo predlažemo vladi, da umjesto da radnike dovozi iz Bangladeša, Nigerije i Pakistana, neka posegne za Hrvatskom državnom i javnom upravom, koja je enormno velika. A velik strah se očito javio u Hrvatskom zavodu za zapošljavanje, jer su tražili od članova ove stranke da, vjerovali ili ne, sa svojih Facebook stranica maknu postove vezane za HZZ, što smatraju skandaloznim, u najmanju ruku gušenje sloboda govora. Hrvatski zavod za zapošljavanje nam se jučer ujutro javio na našu adresu i izričito tražio da uklonimo naše priopćenje, jer je ono navodno netočno i negativno po njihovom mišljenju. A u svojim, tvrdi Čirkom, mišljenjima i priopćenjima nisu demantirali ništa. Iznijeli su jedno službeno priopćenje na svojoj web stranici koje je dosta opširno, međutim na kojem nisu demantirali niti jednu navodnu netočnost iz našeg priopćenja, nego su samo iznijeli neke statističke podatke i zapravo oni se ne slažu s time što smo mi negativno reagirali na tu mjeru. Da je ova HZZ-ova mjera pomoći migrantima jedna od onih koji se među ostalim protežu na ovaj ili onaj način kroz sporni Marakeški sporazum oko kojeg je i zaiskrilo između premijera i predsjednice, tvrdi Čirko, nema sumnje. Nema dvojbe da se ovdje radi o jednom pripremanju terena za masovnije prihvaćanje imigranata po nalogu Europske unije, a u skladu sa Marakeškom deklaracijom koju će hrvatska vlada nažalost očito potpisati uskoro. A uskoro će iz Generacije obnove opet istupati po ovim pitanjima. Neće ih, kaže, zastrašiti nikakve institucije, pa ni HZZO, a bome ni cenzure u medijima, jer iako su poziv za prosvjed ispred HZZ-a odaslali na brojne redakcije, nitko osim Z1 ih nije došao poslušati.